Što se tiče nekih predsjedničkih izbora koji su doduše krajem godine, je li imate nekog kandidata na umu? Mediji se spekulira s nekoliko imena, doduše oni su to danas. Ne. Bivša predsjednica, njeno pojavljivanje u medijima, imate li nju možda na umu, bilo neki razgovor? Ne, uopće ta tema nije bila niti predmetom promišljanja, kamoli razgovor. Ko bi mogao biti HDZ-a ovdje vidjeti? Pa to je skoro za dvije godine. Zašto bismo sada to navodili? Hoćete li biti kandidat za predsjednika? Nije, o tome nismo razgovarali. Dobro, imate ideju. Jeste vi razmišljali, sigurno znate što ćete. Imamo jako puno posla. Ja ne znam kome to interes govorite o izborima godinu i pol dana prije. Dobro, pripreme se sigurno. Pa evo, vi ste jutro sami rekli da ćete sljedeći godinu i pol ponavljati neke stvari, pa ovo što već razmišljate o izborima? Ponavljat ću ono što je istina. Ja samo govorim istinu.